Poseta ministara vlade Tuzlanskog kantona Ahmeda Omerovića, Anele Ajšić i Senade Dizarević općini Banovići počela je sastankom sa direktorima obrazovnih ustanova na području općine Banovići. Razgovarano je o aktuelnim, ali i planiranim projektima iz oblasti obrazovanja i prostornog uređenja koji se realizuju u osnovnim školama na području općine Banovići. U školskom objektu Banović selu vlada Tuzlanskog kantona je proteklim godinama napravila jednu od najvećih poslatnih investicija u obrazovanje. Ukupno smo ove godine u programu kapitalnih izdataka vlade Tuzlanskog kantona planirali preko 200.000 za školske objekte na području Banovića. Tu su i drugi projekti koji se realiziraju iz drugih ministarstava, ali drugi obrazovni projekti. Za vanjsko uređenje osnovne škole Banović i selo lokalna zajednica obezbijedila je dodatnih 20.000 konvertibilnih maraka koja će biti usmjerena na projekat uređenja dvorišta i sportskog poligona. Ove godine oni će povući oko 100.000 maraka za uređenje školskog dvorišta, odnosno asfaltiranje, sa nekih 20.000 koliko će općina podržati i još 40.000 koliko oni imaju na svom računu. To je nekih 106.000 maraka vrijedan projekat kojim ćemo asfaltirati kompletno školsko dvorište i poligon. Ostaje nam da evo u narednoj godini zajedno sa ministarstvom, sa vladom, krenemo u projekat izgradnje fiskulturne sale koja je također sastavni dio ovog projekta. U pratnji načelnika općine ministri su obišli i objekat osnovne škole Banovići te područnu školu Repnik. Osnovna škola Banovići jedan je od objekata koji se našao na listi zajedno sa još 23 objekta iz Tuzlanskog kantona na kojem je kantonalno ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša implementiralo mjere iz oblasti zaštite okoliša. Urađena je termoizolacija i fasada na objektu. Riječ je o sredstvima koja su u vrijednosti 110.000 konvertibilnih maraka u vrijednosti sa PDV-om, gdje je ministarstvo uspjelo da u februaru mjesecu i izabere i ponuđača putem javne nabavke, potpiše ugovor da se izađe na teren, da se implementira mjera i da danas imamo evo završen implementiran projekat koji zaista predstavlja jedno lijepo ruho i nadamo se da će biti ideja vodilja da se i nastavi realizirati takav projekat u ovoj javnoj ustanovi. Razgovarano je i o sektoru sigurnosti u osnovnim, ali i srednjim školama na području općine Banovići. Od ove školske godine vlada, odnosno resorno ministarstvo, obezbijedilo za sve tri objekta naših škola video nadzore, tako da ćemo u novu školsku godinu, ako bude, krenuti sa video nadzorima u sva tri objekta. Uz podršku vlade Tuzlanskog kantona i lokalne zajednice, područna škola u Repniku opremljena je i novim namještajem, a u narednom periodu slijedi implementacija projekta rekonstrukcije krova i ulaza u ovu područnu školu.